Kašalj je prirodna obrambena reakcija organizma kako bi uklonio neželjene tvari iz dišnih puteva. Može biti uzrokovan različitim faktorima poput infekcija dišnih puteva, alergija, dima, prašine ili drugih nadražaja. Za rješavanje kašlja bitno je ukloniti njegov uzrok, liječiti infekcije ili izbjegavati iritans. Evo nekoliko primjera kako ga ublažiti i osjećati se bolje. Lijekovi protiv kašlja dolaze u obliku sirupa, tableta i šumećih tableta, pastila i sprejeva. Produktivan kašalj popraćen je prekomjernim stvaranjem guste sluzi koju je teško iskašljati. Za njega se preporučuju sirupi, tablete i šumeće tablete koje sadrže ekspektoranse, a to su tvari koje pomažu u razrjeđivanju sluzi i olakšavaju njeno izbacivanje. Za razliku od produktivnog kašlja, kod suhog kašlja se ne stvara sluz koja bi olakšala izbacivanje štetnih tvari iz dišnih putova. On je vrlo neugodan i bolan, te se preporučuju antitusici u obliku sirupa ili pastila koji smiruju nadražene dišne putove. Ako niste sigurni koji proizvod odabrati, posavjetujte se s ljekarnikom. U slučaju da kašalj potraje dulje od 7 dana ili postane ozbiljniji, obavezno posjetite liječnika.